Večeras na sami blagdan Vele Gospe pripala vam je čast da ovdje pred ovom prekrasnom crkvom održite svoj solistički koncert. Tako je, ja sam baš željela da na Veliku Gospu ispred crkve Blažene Djevice Madrije održim svoj koncert u časti Gospi i da svoje kolege iz Zagreba i upoznam sa Klisom i sa našim lijepim varošom. Tko su vaši gosti? Moji su gosti kolege i studenti iz Zagreba. Marta Musab koja je diplomirala zajedno sa mnom ove godine, Martina Đurđević studentica četvrte godine i Boža Jurić Pešić također student četvrte godine, a za klaviron je maestro Darijan Ivezić koji je ujedno student pete godine. Vi ste rođena Klišanka, kakav je osjećaj biti ovdje pred svojim sugrađanima baš na današnji datum imati koncert? Pa znate, najteže je nastupiti pred svojom publikom, ne zato što su kritični, već osjećaj pjevaču je dosta težak. Ja se nadam da će im pružiti jedan vrlo ugodan koncert i da će oni zajedno sa mnom uživati na današnji dan. Što ćemo to večeras čuti? Večeras smo birali dosta jedan pitki program da bude zabavan i publici i da bude nama skupa s njima dobro. Znači, bit će dijela i Verdija, i Štrausa mlađeg, Geršvina, Tjardovića nikako ne možemo izostaviti, tako da vjerujemo da će se svidjeti, da će za svakoga biti nešto pomalo. Bože, vi večeras pjevate, nastupate zajedno sa našom Brankom, je li ima treme, kakav je osjećaj? Pa trema uvijek dobro prisutna, ona pozitivna trema, ovdje uvijek lijepo pjevat na Klisu. Ovo nije prvi put da ja pijam na Klisu i prije dvije godine, baš u oči Svetog Roka, sam ja isto pjevao tu sa još dvoje kolega. Evo večeras se lijepo poklopilo, ova crkva i ovaj blagdan. Pa evo, uvijek je, kažem, lijepo doći na Klisi pjevat nakon onih zagrebačkih nastupa tokom akademske godine. Uvijek je lijepo doći kući, nekako jer ja sam iz Solina, uvijek je nekako lijepo doći tu i pjevat za domaću publiku. Što ćete nam vi večeras pjevati? Pjevaću ariju Vladimira Lenskog iz opere Evgenij Onjegin, serenadu od Josipa Hacea i dva dueta, jedan iz operete Vesela Udovica i na kraju ćemo svi skupa zapjevati Brindisi i Traviate. Evo sad se nekako samo postavilo pitanje od sebe, a to je li teže pjevati solo ili ovako u duetima? Pa mislim da je to ista težina, uvijek ste odgovorni za svoj glas, za svoju dionicu, tako da mislim da to je jednako u stvari. Marta, vi dolazite iz Zadra, je li ovo prvi put da ste na Klisu? Nije, ovo prvi put da sam na Klisu, već sam bila prošle godine, ali prvi put pjevam u ovakvom prekrasnom ambijentu vani, pa eto, malo čisto pozitivne treme je došlo, ali dobro, valjda ćemo se znat nositi s tim sve. Kako vam se dopada ovdje ova crkva i sve ukupno dojmovi sa Klisa? Pa prekrasno ovdje, stvarno je prekrasno. Jedna posebna toplina, ne zato što je ljeto i 30 i nešto stupnjeva, ali prekrasno i ovaj pogled na Split, ono, možda zato što sam iz Zadra pa mi još više podsjeća na dom, mada je ono, različito naravno, sve lijepo na svoj način. Što ćete nam vi večeras pjevati? Pjevat ću dva Geršvina, jednu Verdijevu ariju, malo španjolskih melosa, jedan duet, kvartet i tako. Uglavnom nešto veselo što ljudi mogu lakše slušati, da ih baš ne zatrpamo nekim teškim arijama. Eto. Je li to znači da ćemo vas, kad vam se toliko sviđa na Klisu, viđati i do godine i svake sljedeće godine? Pa do godine najvjerojatnije da, sad sljedeće, nakon toga to ne znam, daleko je to još. Kad smo prvi put došli na Klis, odmah nam je pala u oči ova prekrasna crkva. Evo i svi naši večerašnji sugovornici, učesnici ovog krasnog koncerta, hvale crkvu, možemo li čuti malo od crkve? Pa crkva u Klisu je poznata stvarno. Poznata je po tome što su u njoj od Vjekoslava Paraća freske koje je radio 3 godine od 1933. do 1937. Mnogi turisti dolaze kroz ljeto pogotovo, vide i dive se mnogi. Mi ovih dana imamo posebno veliko slavlje u Klisu, održavaju se razna kulturna događanja. Evo sad imamo baš i koncert pred crkvom uoči našeg blagdana su zaštitnika ove župe Svetoga Roka koji se na veliko slavi. A ove će godine biti posebno veselo zato što imamo svečanu svetu misu popodne gdje ćemo se nakon svete mise prvi put družiti uz malu zakusku i piće. Djeca će iz Klisa baciti oko 150 balona. Zatim slijedi blagoslov bolesnika, djece i mladih. Stvarno ovdje ljudi župljani žive za taj blagdan. Iako je patron naše župe Velika Gospa, ali sin je ono nekako vuče mnoge, tako da je danas uistinu ono bilo svečano, ali sutra će biti još veće slavlje.
Eto, tamo sam to htjela pitati, vi ste i sami spomenuli, danas je blagdan Vele Gospe, kako je to danas izgledalo? Bilo je jako lijepo, imali smo misu 8 sati, bilo puno svijeta, u 10 sati je bila svečana sveta misa i procesija, nakon koje smo na večer sad prenijeli sliku Gospinu na njezin oltar i donijeli kip Svetog Roka. I upravo uoči Svetog Roka sad se održava i koncert kojega vodi i organizirala gospodična Branka Pleštena Župljanka naše župe.